Obraćajući se paraćinskim preduzetnicima, šef sektora za evropske integracije objasnio je da je svima cilj da Srbija što pre uđe u Evropsku uniju, a da je uloga Evropske komisije da pruži savetodavnu i finansijsku pomoć, kako bi se zakoni i institucije u Srbiji usaglasili sa evropskim normama. The European Union is a very concrete construction. It's about how to make the life of companies and citizens better. Znači, Evropska unija je jedna veoma konkretna konstrukcija i zakoni čine da sve funkcioniše mnogo bolje. Within the European Union, half a billion people share the same rules and the same rights. Pola milijardi ljudi koji žive u Europskoj uniji rade i žive po istim pravilima i imaju ista prava. And this gives predictability also to our own companies. They know what are the rules of the game. To takođe omogućava preduzećima da mogu da predvide moguće. And they can take advantage of such a large market. I mogu da iskoriste prednosti koje daje tako veliki tržište. Preduzetnici u Srbiji su značajan pogonski faktor na putu evropskih integracija, a evropsko tržište je otvoreno za srpske proizvode. Ono što je problem i u čemu je kroz usmeravanje sredstava evropskih fondova moguće pomoći, jeste dostizanje propisanih standarda proizvoda, kao i uspešnije angažovanje na polju marketinga i menadžmenta, istakao je gospodin Kamarata. Privrednicima su se obratili i ambasadori Grčke i Bugarske. Και η παρουσία μας εδώ είναι στο πλαίσιο μιας συνολικότερης προσπάθειας των μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι, τον οποίο η πρέσβηση είναι διαπιστευμένη στη Σερβία. Naše prisustvo danas je u okvirima zajedničkom pokušaju zemalja članica Evropske unije da pomognu Srbiji. Για να επισκέπτονται περιοχές, πόλεις οι οποίες έχουν το μέλλον μπροστά τους, να έρθουν σε επικοινωνία με την κοινωνία, την τάξη των επιχειρηματιών, αλλά και την σχολική νεολαία. Αλλά taj naš program obuhvata posetu svim gradovima i mestima Republike Srbije, kontakt, bliži kontakt sa lokalnim vlastima, sa školama i sa građanima svakog grada pojedinačno, kako bi sagledali sve ono što je potrebno i uverili se koji su to problemi prisutni. Преди срещите тук и с местното ръководство и в училището, сега с вас, трябва да призная, че твърде малко знаех за вашия град. I nakon susreta sa lokalnom upravom i sa predstavnicima škole, malo pre i sad sa vama, moram priznati da sam jako malo znao o ovom gradu. Osobeno rasčitame sa mojom kolega na srećete imenno sa vas, zašto to je može bi najvažnata sfera za svički nas i za Evropejski sajuz kako celo v posledno vreme, osobeno v uslovijata na krize. I verovatno i moj kolega kao i ja najviše računamo upravo na sastanak sa vama jer je to najbitnija sfera kao i za Evropsku uniju, tako i za vas i za nas. Predlažući privrednicima da razmisle o potencijalima u oblasti zaštite životne sredine, grčki ambasador je istakao da je nova grčka vlada posebno zainteresovana za ovu oblast. A pitanje prisutnih su se odnosila na planirana ulaganja Evropske unije i poteškoće koje očekuju privrednike na putu evropskih integracija. Šta su iskustva, šta su najveći problemi s kojim bi se svi mi ovde mogli da sretnemo? Ili kako je to iskustvo u Bugarskoj, verovatno ćemo mi sa tim istim problemima da se sretnemo? Имаше едни опасения в България преди влизането в Европейския съюз, че българската економика няма да издържи на конкурентния натиск на Европа. Postojali su strepnje i strahovi u Bugarskoj pred ulazak u Evropsku uniju da bugarska ekonomija neće uspeti da izdrži na konkurentnom pritisku Evropske unije. Оказаха се тези опасения силно преувеличени, въпреки че имаше проблем. Ali ovi strahovi su se
su na kraju ispali malo preterani? Защото след влизането на България в Европейския съюз нито економическия разпадна, нито чуждестранните инвестиции спаднаха, нито български износ. Jer nakon priključivanja Bugarske u Evropsku uniju, niti je rast ekonomije opao, niti je izvoz iz Bugarske na neki način opao, niti je uopšte rast BVP-a opao. Visoki gosti su zatim sa predsjednikom opštine Paraćin i predstavnicima lokalne samouprave obišli industrijsku zonu Zmič, gde je u toku nivelisanje parcela predviđenih za izgradnju objekata. Predsjednik opštine je gostima objasnio povoljnosti položaja industrijske zone između regionalnog i autoputa, odnosno uz koridor 10, kao i prednosti koje stranim investitorima nudi postojanje svih potrebnih dozvola i priključaka, što je najčešći problem na koji nailaze prilikom gradnje.